Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, mnogi od Isusovih učenika rekoše: tvrda je to besjeda, tko je može slušati? A Isus, znajući sam od sebe da njegovi učenici zbog toga mrmljaju, reče im: zar vas to sablažnjava? A što ako vidite Sina čovječijega kako ulazi onamo gdje je prije bio? Duh je onaj koji oživljuje. Tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam vam govorio, duh su i život su. A ipak, ima ih među vama koji ne razumiju, koji ne vjeruju. Jer znao Isus od početka koji su oni što ne vjeruju i tko je onaj koji će ga izdati. I doda: zato sam vam i rekao da nitko ne može doći k meni ako mu nije dano od Oca. Od tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Reče stoga Isus 12. da možda i vi ne kanite otići. Odgovori mu Šimon Petar: Gospodine, kamo da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. I mi vjerujemo i znamo, ti si svetac Božji. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, okupili smo se na svetu misu, netko ponekad, netko uvijek, redovito, tragajući za Božjom blizinom, tragajući za Božjom prisutnošću, tragajući za Božjom milošću, blagoslovom, spasenjem, potrebom. I Bog nas isto tako rado, širokih ruku očekuje, rado hita nama u susret. Želi nas poučiti u vjeri, želi nas utvrditi u vjeri, želi nam dati znatan primjer. Kako današnji evanđelski odlomak započinje pomalo neočekivano, zbunjeno? Mnogi od Isusovih učenika rekoše: tvrda je to besjeda, tko je može slušati? Koja je to besjeda? O čemu je to Isus govorio da je izazvao takvu reakciju? Govorio je o kruhu života. Govorio je o Euharistiji. Govorio je o hrani koja združuje nebo sa zemljom. Zašto onda taj govor izgleda neprihvatljiv? Zašto izgleda tvrd? Zato što susret neba i zemlje nije samo susret u kojem se sve poteškoće rješavaju, nego susret neba sa zemljom je takav susret u kojem nebo zemlji nudi blizinu u trenucima kada se zemlja od neba želi odijeliti. Kada krenu različiti problemi, zemlja od Boga traži rješenje. Čovjek od Boga traži milost da popravi narušeno. A Bog nije automat za izdavanje ili izvršavanje želja, nego prije svega put po kojem ne samo da se čovjek spasava, nego put po kojem čovjek u ime Božije i ostale ljude okuplja u vjeri, u snagi, u ljubavi. I upravo onolikoj mjeri koliko svatko ko sebe smatra vjernikom slijedi taj put, neće nužno naići na rješenje problema. Problemi će i dalje ostati, ali će za razliku od drugih koji su ili nevjernici ili oni koji su zbunjeni, pravi će vjernik i u najvećoj nevolji osjećati Božju blizinu i potaknut Božjom blizinom donositi pravo rješenje, odgovor na mnoge zahtjeve.
Zato apostol Pavao u našem današnjem drugom čitanju govori o odnosu Boga i crkve kao odnosu muža i žene u braku, u kojem pravi muž i prava žena istinski brinu o zajedništvu, o ljubavi. I s tim zajedništvom i tom ljubavlju prkose mnogim problemima. Plod prave bračne ljubavi su djeca. Isto tako djeca koja tragaju za istinom, a roditelji im ne mogu potpuno riješiti sve nedoumice, ali mogu im pokazati blizinu s kojom se dijete bar malo smiri. I to najbolje možete vi znati, drage majke, da dijete kada je uznemireno, možda nikad nećete ni znati zašto je uznemireno, možda ćete pretpostavljati za razlog, ali kao najbolji način smirenja će biti zagrljaj. Prisloniti dijete na svoje srce, da dijete, osluškujući vašu mirnoću, preuzima mir. I taj mir postaje dioništvo. Bog upravo na takav način želi ovome svijetu ponuditi vrijednost. Vrijednost koja nema cijene i koja nije podložna mijenama, nego postaje kontinuitet u kojem se prepoznaje ono najbolje. Draga braćo i sestre, mir koji se nastanjuje u našim srcima, mir koji se međusobno dijeli u našim obiteljima, postaje jamac po kojem međuobiteljski odnosi mogu biti znak ne samo pomirenja, nego i održavanja toga mira u sve dane našega života. Stoga radost dvostrukog krštenja na današnjoj misli je svima nama i jedan zalog po kojem će ova djeca, nadam se rastući u svojoj obitelji i oko svoje obitelji, primjećivati nas i naše živote, osluškivati naše riječi. Hoće li u toj riječi biti više molitve ili psovke, ovisi prvenstveno o našem miru, o našoj vjeri, o našem pouzdanju. I upravo na taj način ne smijemo oprati ruke govoreći da je zadaća odgoja ove djece isključivo roditelja ili kuma ili djedova i baka, nego zadaća odgoja ove djece je zadaća sviju nas. Bilo da poznajemo i ovo dijete i ovu obitelj, bilo da ne poznajemo. Upravo po nama odraslima, kako mnogo puta znamo reći da nas treba slušati, da nas treba gledati, da nas treba slijediti, upravo djeca najbolje slušaju i slijede kopirajući naše stvarnosti. A te naše stvarnosti znaju biti i zadivljujuće, ali isto tako i zgražajuće. Nezadovoljstvo Isusovih bližnjih očitovalo se udaljavanjem, jer ono što su od Isusa očekivali, očito nisu prepoznali. Iako je Isus hranio gladne, tješio žalosne, ozdravljivao bolesne, oživljavao mrtve, ipak Isusov nauk je bio pretežak ili neprihvatljiv slobodnom poimanju tadašnjeg vjernika. Takve situacije imamo i danas, po kojima će netko ko sebe naziva vjernikom raditi selektivni pristup po kojem određene stvari, bilo od crkve, svećenika ili nekog unutar crkve, postaje razlog po kojem bi ušli u crkvu ili iz crkve izašli. To je samo znak, ne da nas je netko oduševio ili razočarao, nego da je naša vjera privremena, ovisna o nekom obliku. Mi svećenici znamo često
primiti dobronamjerne savjete od nekih koji nam se prikazuju prijateljima, pa kažu, pazi, budi oprezan, nemoj da ti ova ili ona izađe iz crkve. Nekome se sviđa ili ne sviđa propovijed, nekome se sviđa ili ne sviđa pjevanje, nekome se sviđa ili ne sviđa čitanje, izgled crkve ili neke određene naučene ili tražene navike. I to postaje onda razlog zbog kojeg bi crkva bila puna ili prazna. Brate i sestra, ako razlog našeg dolaska na misu nije živi Krist u Euharistiji sa svim blagodatima, ali i dužnostima, ništa drugo nas neće zadržati, osim privremeno. Stoga, izostanak sa misnog slavlja prvenstveno je naš nedostatak, a ne nečija krivnja. Mi znamo često čuti od nekih kako kažu, oče, kad vidim ko ide u crkvu, ja više neću. Pitam se, tko tu gubi, a tko dobiva? To bi moglo se jednako usporediti kao kad čekamo red za kruh u neku pekaru, pa vidimo da neko ko nam ne odgovara u toj istoj pekari kupuje kruh, možda ću potražiti drugu pekaru. Možda ću potražiti drugu trgovinu, ali ako je jedini autobus s kojim idem od mjesta A do mjesta B ili avion, sigurno ću se pretrpiti, izdržati i učiniti ono što mi treba. Možda pri tome tiho proklinjući osobu koja je u blizini, ali ću ipak biti blizu. Sudjelovanje na misnom slavlju nikako nije trenutak u kojem bi mrmljali jedni na druge, ma kakav razlog imali, nego trenutak u kojem, ispovjedajući svak svoje grijehe, molimo jedni za druge, da u zajedništvu vjere bolje Boga prepoznamo, prihvatimo i s drugima podijelimo. Jer mi koji se okupljamo na misu, koji se iskreno kajemo na početku mise, koji iskreno slušamo Božju riječ i o njoj razmatramo, koji dostojno pristupamo svetoj pričesti, imamo mogućnost da izlaskom iz crkve postajemo Božji predstavnici u svojoj obitelji, u svom društvu, na svom radnom mjestu, pa makar i na plaži na kupanju. Na svakom od tih mjesta mogu pokazati da sam vrijedan Božje ljubavi, a da sam istovremeno i rado sudionik mnogih otajstava s kojima Bog čini i preko mene dobro. Nikakvo opravdanje s kojim bi pokušali opravdati svoju neprisutnost ili nesudjelovanje ne može nas opravdati od gubitka kojega smo sami prouzročili. A drugi, koji nam možda postaju izgovor neprisutnosti, možda će svojom prisutnošću prepoznati vrijednost zbog koje se isplati kajati, obratiti i posvetiti. Malena, Gabriela i Ana nisu svjesni ovog trenutka. Oni će možda primijetiti tu fotografiju, snimak, neku uspomenu od današnjeg dana. Bilo bi lijepo da iznad svega primijete našu vjeru, iznad svega primijete našu pobožnost, iznad svega primijete našu glad živog Boga, da preko nas, preko ove djece, Bog dođe, ostane i nas posveti. Tako neka bude. Amen.